Je, bila je vrlo teška utakmica, pogotovo prvo poluvrijeme dok se nismo snašli. Dali su 3 euro gola i trebalo se vraćati nakon 3-1. Drugo poluvrijeme smo postavili igru i eto, zasluženo je da bili utakmice. Pa je, trener je poslužio momčad vrlo dobro u ovoj pauzi. Sad vrlo dobro igramo i samo da nastavimo takvu ritmu. Trener Rea uveo je dosta promjena, pogotovo taktički, a i fizički smo dosta dobro radili. I vidi se njegov plod rada. Pa Hajduk je protiv Cibalije naravno ići na pobjedu, kao i svaku utakmicu što idemo. I očekujem tu 3 boda, ništa drugo. Kako igrati? Pa, a to će trener odlučiti kako igrati i ko da igra. Protiv Cibalije malo smo umorni, sad se treba odmoriti ova 2 dana, pa onda opet kreni s treninzima i čekati utakmicu u nedjelju. Protiv Cibalije mislim da će biti teška utakmica, ali naravno očekujem pobjedu. Pa ovu sada sezonu sam vrlo dobro krenio, sve utakmice igrajući na velikom nivou, visokom nivou sam igrao. Nadam se da ću nastaviti dalje tako igrati, potvrđivati da sam dosta dobro radio i na pripremama i u ovom dijelu kad je došao trener Rea. I nadam se samo da ću nastaviti s takvim igrama. Poziv u reprezentaciju bio mi veliki korak. Dalje, ako me izbornik pozove, bit ću presretan, naravno. Samo trebam davati maksimum na terenu i svaku utakmicu što bolje odigrati, onda neće biti nikakvih problema za izbornika da me zove.